Glazba se vraća na pozornice, a CMC 200 Slavonija Fest vratio se u Slavonski Brod. Prostor okupljanja ljubitelja glazbe i zabave ove godine postao sportsko-rekreacijski centar Poloj, gdje su dvije fantastične glazbene večeri nastupila neka od najzvučnijih imena domaće glazbe. Dojmovi s njegova petog izdanja još se zbrajaju, no jedno je sigurno, nikad bogatiji i raznolikiji. Evo ovdje je odlično, prvi put sam u Slavonskom Brodu, zaista sam iznenađena samom pozornicom i ono, napokon se nešto događa. Divna, iako dobro, tek se sad malo zahuktava, ljudi još dolaze, ali mislim da će biti stvarno dobra večer danas, sutra možda još i bolja. Nije ni pola izvođača prošlo, atmosfera je izvrsna, tu su Brođani i u ovom COVID dijelu i izvan, stvarno puno ljudi ima i stvarno savršeno. Svako događanje u gradu dobro došlo. Pa mi smo uvijek na koncertima, od kad postojimo, sve nas zanima, sve nam je lijepo. Svi su uzrasti ovdje i svi se vesele i plešu i pjevaju. A ja sam čekala bagati. Odlična je atmosfera na Poloju, odlična. Češći zapravo da bude, to je najvažnije. Da što više ovakvih izvođača dovedemo u Slavoniju. Spektakl, u svaki slučaj. Jer kod nas se rijetko događaju ovakvi tipa Lidija Bačić ili Magazin ili stvarno spektakl, dođite iduće godine. Dva se dana živjelo uz glazbu, a pravo festivalsko finale priredili su headlineri Urban & Four, Opća opasnost i Atomsko sklonište, koji su dodatno rasplesali i raspjevali već dobro raspoloženu brodsku publiku. Nije nam bila namjera niti smo to u stanju ukras nekom show na domaćem terenu. Drago nam je da smo se uspjeli predstaviti ovdje publici, stvarno dugo nismo bili. I vjerujem da je ovo dobra prilika da nas ljudi vide i da danas sutra dođemo samostalno napraviti jedan koncert od 3 sata gdje ćemo ih provesti kroz cijelo naše stvaralaštvo, počevši od nule, pa da se zajedno zagrijemo i dođemo do nečeg. Ovo je sprint, ovo je atletska disciplina sprint. Ja više volim maraton. Vidjeli ste i vidjet ćete, koji niste prisutni bili, žao mi je što niste svi mogli stati ovdje večeras. Divno, apsolutno. Brodi, Slavonski Brod i Opća opasnost jako dugo već dijele ovu zajedničku ljubav. Tako da je samo večeras potvrđeno što govorim uvijek i ovu priču. Drago nam da smo bili tu svakako, da je peti CMC festival Slavonija 200 prolazi u ovako dobroj atmosferi. I veseli me novi susret naravno. 6, 7, 8, 9, 10 kao brzine na kamionu. Svirao sam kad su bili bajkeri, jedno dva puta čini mi se. I ovaj prostor je prekrasan. Ma, nije stvar u prostoru, publika je ovdje uvijek predivna. To je ono što mene posebno veseli. Najprepoznatljivije lica Atomaca posebno je razveselila i slavonska košarica, koju mu je uručio gradonačelnik Slavonskog Broda za 45 godina karijere benda, koji je svojim hitovima obilježio generacije. Pa evo, čuli ste, 45 godina postojanja Atomskog skloništa, već je dovoljno teško, i rekao sam i prije iza pozornice, da ostati u vrhu 45 godina to malo tko uspjeva, a uz to Bruno i svira 56 godina, tako da je to zaslužilo jednu nagradu, a ne može biti bolje nego nešto iz Slavonske košarice, najvećeg turističkog klastera Republike Hrvatske. Ja ne smijem, jer zbog zglobova, bolje svinama kad ne jedem jako puno mesnatih proizvoda, ali ljubitelj sam. Pa danas sam, rijetko kada tako pred nastup, uvijek nekako abstiniram od hrane, ali teško. Danas je bilo prekrasno ovdje u Brodu i bili smo na splavovima kod prijatelja naših i tako cijeli dan iće i piće. Poznata slavonska dobrodošlica bila je i ove godine vidljiva na svakom koraku. Za uzvrat izvođači su se pobrinuli uzvratiti onako kako najbolje znaju, pjesmom. Rokersku večer na Poloju tako su otvorili festivalski debitanti Vinko Čemaraš i Talvi Tuli, a posebno iznenađenje priredila je Komuna, brodski bend koji je na Poloj doveo našeg u svjetskim okvirima najpoznatijeg vokala, od nedavno člana benda Whitesnake. Polo je inače mjesto gdje se održava Mega Bikers, svirali smo tu, snimali smo tu spotove i meni je Brod stvarno uvijek blizak srcu. Kad su me zvali za ovo, rekao sam ovoma naravno i odbrojavao sam iskreno dane do ovog jer nema koncerata, nema svirki, sad će naravno krenut, ali evo lijepo je sa domaćim dečkima i domaćom ekipom nešto zasvirati, ovaj put se radilo o Deep Purple.
Lijepo je, lijepo je. Kad sam došao tu nije bilo ništa ljudi, sad se nakupilo, tako da evo, baš sam uživo. Zaista je sjajan Dino, učinio mi je veliku čast što mi je došao iz Zagreba da mi bude gost. I naravno Igor Paspalj, čovjek koji je prvak svijeta 2020. Prvi gitarista svijeta po izboru, eminentnih svjetskih gitarista. I zaista sam večeras presretan. Imam dva sjajna dečka u ekipi koji su bili sa mnom i naravno ne smijem zaboraviti ovu sjajnu ekipu iz Chaos Edict koji su večeras sa mnom svirali i koji će vjerovatno biti stalna postava Komune, čime Komuna službeno postaje slavonsko-brodski brend. Baš smo prije nego što smo se popeli na ovu predivnu binu pričali međusobno kako je ovo jedna od a vjerojatno najljepša bina na kojem smo bili, tako da eto, oduševljeni smo prvo s njom. Nismo vjerovali da imamo ovoliko i fanova ovdje, tako da mi je to jako drago. Da, stvarno smo uživali ovdje i baš smo probili led, nismo očekivali da je ovako hladno. Malo niža temperatura ipak nije smetala bendove koji su prvi puta zasvirali na CMC 200 festivalu. Zebas, One Possible Option i Lily G dali su najbolje od sebe, a to je publika odmah prepoznala. Je, kao što se vidi, dojmovi su svježi, a tako je ovdje temperatura uz rijeku, ali super je, prekrasna je bina, je stvarno onako mrak i publika je dobra, večer je lijepa, ne znam, ono, sve su se zvijezde poklopile. No, evo sad ravno sa bine, tako da osjećaj mi je odličan, pogotovo nakon toliko vremena i ovo sve, cijela ova situacija s pandemijom nismo svirali, onda se popet na ovako profi, ogromnu binu pred toliko puno ljudi i dobiti ovakvu recepciju, stvarno je, evo, puno nam je srce, eto. Za prvi put fantastično, budući da smo relativno mladi i ovo nam je puno i veliko, ali jako smo se lijepo osjećali. Bilo je stvarno dobro osvježenje, dobra produkcija i jako smo sretni da smo imali priliku ovdje nastupiti. Apsolutno jako dobra stvar za neko ko je u počecima, da te neko vidi, da te primijeti, da neko čuje tvoju glazbu, u svakom slučaju dobro, dobro. Jedno od čestih imena CMC 200 festivala svakako je Fluentes, a svoj povratak za pamćenje u Slavonski Brod imao je i band Blue Vinyl. Bilo je genijalno, znači skupilo se toliko ljudi što iskreno nismo očekivali u ovom pandemijskom vrijeme, tako da baš je gušt svirati na ovolkoj bini, pred toliko ljudi, ono doslovce, ne znam, ono, prekrasno. Da, to nam je malo čudno, mi smo onako klubski band koji svira za rođake i prijatelje, tako da malo kad tu 2000 ljudi pjeva te pjesme, onako malo je kao šta je ovo neka skrivena kamera, kao odličan osjećaj. Pozitivni osjećaj i fantastična atmosfera obilježili su i CMC party večer prije. Kako i ne bi kada su za zagrijavanje za sve ono što se slijedi bili zaduženi prvaci zabavne glazbe. Pjevati s njima njihove hitove za sve je bio poseban doživljaj. Vidljivo je to postalo već na samome početku kada su na pozornicu stali Gentlemani i Tarapana Band. Peti po redu, ali nama prvi, bilo nam je odlično. Mi smo na domaćem terenu, publika je fantastična i bilo nam je stvarno gore odlično. Pa meni je drago, evo naš prvi album je izašao izdanju Croatia Recordsa i drago mi je što imamo podršku zapravo jedine glazbene televizije u našoj zemlji. I drago mi je što smo bili u Vodicama gdje je bila fenomenalna atmosfera i zapravo prvi veći ono post-korona koncert. I sad tu u Slavoniji, u Slavonskom Brodu, publika je bila fenomenalna. Toliko su dobro reagirali, zapravo otpjevali smo 90% našeg albuma zadnjeg i stvarno sam presretan što sve znaju. Atmosfera je postala još užarenija kada su se na pozornicu popele učiteljice. Danas smo počašćene i oduševljene što imamo priliku večeras ovdje sudjelovati na ovom predivnom festivalu, na ovom predivnom partiju i nadam se da se vidimo i do godine. Obavezno. Sjajnu večer ispunjenu glazbom završili su nastupom Magazin i Lidija Bačić-Lile, kojima je posebno drago bilo družiti se s brodskom publikom. Bilo mi je super atmosfera, evo i večeras je, ali je onako hladno, što ja ne mogu nikako Dalmatinka pomiri sama sa sobom, jer je kalendarski dalje lito. Ja ono prije par dana sam bila u Splitu i kupala sam se, a sad je ovdje baš ono smrzotina, ali dobro, navikniš se. Ne dan se vidiš da sam u otvorenim cipelama. Ja uvijek imam neku blagu kao tremicu, ajmo reći, uzbuđena sam prije izlaza na binu i ako znam kad je koncert i kad je ovako opuštena atmosfera da publika zna sve pjesme, Magazin je jedna od najstarijih grupa u Hrvatskoj, tako da mislim uvijek imamo onako zicere, imamo pjesme koje svi znaju i večeras smo probrali malo repertoar, nešto smo kraće nastupali nego obično, tako da smo izabrali onako baš mega hitove i publika je to prepoznala i evo baš sam sretna.
Festival koji se i ove godine održao u suradnji s gradom Slavonskim Brodom i turističkom zajednicom grada Slavonskog Broda bio je obogaćen brojnim dnevnim aktivnostima i promocijama. Croatia Records je na terasi Kafe Bara Navigator predstavila poseban trostruki festivalski CD, objavljen povodom 5 godina festivala, ali i neka druga izdanja koja su potvrdila da se i tijekom pandemijskog razdoblja ulagalo u glazbu, te da se ona itekako stvarala. Sva popratna događanja glazbeno je popratio bend Gavrani. To je za nas velika čast da smo dio toga i što reći. Još jedan san se ostvario. Stvarno prekrasno je i grad i ljudi su super, malo sam u starstruck, malo u šoku i to sve, ali prekrasno, stvarno sve je prekrasno. Atmosfera je prelijepa i baš je ugodno, pa nama je čast ovdje svirati večeras i sutra i prek sutra, tako da nama je baš lijepo. Malo trema, ali nije to nikakav problem za nas kad je muzika u priči. HDS ZAM pridružio se festivalskim događanjima s panel raspravom Glazba se vraća, gdje je ugostio 2 poznata autora, Gorana Boškovića iz benda Fluentes i Marija Vestića, autora većine pjesama Opće opasnosti, koji su podijelili svoje razmišljanja o autorstvu i glazbenoj industriji u pandemijskom dobu. U glazbu ne krećete zato što vam palo na pamet idem zaraditi novce. Ali ako to radite iz ljubavi, a ja sam duboko uvjeren da 99% ljudi koji se bave time duže vrijeme su u to krenuli iz čiste ljubavi. A onda se s vremenom dogodi da im to postane egzistencija. Šta će se vrtiti, šta neće, hoće biti autorskih prava toga, neće. Ovo mi je sve skupa pokazalo da je to krajnje nebitno. Ono, usput valjda zaboraviš zašto radiš to. Radiš radi publike, radiš radi... Mislim, nije da smo mi nekad nešto ludo ni zarađivali od tih pjesama, ali jednostavno onako... obožavamo stvarati pjesme i na koncu konca kruna tog rada ti je kada tu pjesmu koju si stvorio ispucaš van i ljudi je čuju. Pa najprije smo htjeli pozdraviti povratak glazbe i ovog festivala naravno u Slavonski Brod, ali naravno i ispričati ovdašnjim medijima, autorima i gostima što je Hrvatsko društvo skladatelja, stručna služba ZAMP njegova, što su radili ovih proteklih godinu i pol dana. Pa smo mi evo danas ovdje također imali priliku zapravo reći da nije bilo tako loše na svu sreću kao što se prošle godine, početkom godine činilo, da su ti rezultati ipak bili u konačnici za prošlu godinu samo 15% slabiji financijski ukupno gledano u odnosu na ono 2019. koja je bila normalna godina, što je ipak dobro sve skupa. Prošla pandemijska godina nekako se preživjela, kako u glazbi, tako i u proizvodnji. Da nije sve tako crno, pokazala i prezentacija novih projekata unutar turističkog klastera Slavonska košarica. Najvažnije je da ove godine slavimo, znači za Svetu Katu, slavimo 10 godina postojanja najvećeg turističkog klastera, znači uspjeli smo nešto što nije niko u ovoj državi, a to je da smo objedinili 5 slavonskih županija i sad trenutno imamo 123 člana u klasteru. Znači, od naših sveučilišta, od ono što me posebno veseli, zbog kojih smo i osnivali, to su proizvođači suhomesnatih proizvoda, vina, rakija, rukotvorina, zlatoveza. Znači, jednom riječu, okupili smo sve ono što vrijedi u Slavoniji i Baranji. Druženje u Slavonskom Brodu nije moglo proći bez isprobavanja suhomesnatih proizvoda Panonis, vina vinarije Kraljić, ali i prve kozmetike Hope na bazi hmelja u kući piva. Tako imamo puno svojih brendova, od brodskog piva, evo sad radim jedan Beer Garden koji će doista biti, ja vjerujem, poznat u dosta, dosta široko. Smo uspjeli sa našom brođankom, jednom Mirta Lozančićevom, moramo reći ime, koja momentalno živi u Lošinju i bavi se visoko obrazovna osoba koja 10 godina ima tvrtku na prirodnoj kozmetici s tim se bavi. Smilje, lavanda, jasmin, po čemu su otoka dva uopće poznata. I kad smo sjedli nas dvoje, to mi je ostalo interesantno, kad sam rekao Mirta, pa i hmelj je biljka. I tog trenutka smo kliknuli da mi to možemo napraviti. Proizvodimo domaće proizvode koji se rade znači, na nekakvoj tradicionalnoj proizvodnji bez ikakvih dodataka, bez umjetnih sladila, dodataka, konzervansa itd.
i to nam je u biti glavni cilj. Znači da nemamo nekakvu industrijsku proizvodnju, nego više onako obiteljski i tradicionalno da se predstavimo. Da, mi imamo 3 sorte u našim vinogradima na 2,5 hektara površine. Uzgajamo graševinu, svi Pinot i Cabernet Sauvignon. I od prošle godine radimo neku novu priču, jedan novi proizvod koji na tržište stavljamo pod brendom Markus. To je linija aromatiziranih koktela na bazi vina. Dakle, nešto novo poznato kod nas u Slavoniji, ali i u Hrvatskoj. Umjerenost u hrani i piću ipak je najpoželjnija navika. To je istaknuto i na donacijskoj utrci znanjem i prevencijom do zdravlja Lige protiv raka Brodsko-posavske županije. To je utrka kojom propagiramo zdrav život. Pokušavamo preventivno djelovati na ljude da promijene način života, način prehrane. I kao što ste vidjeli danas, evo, gotovo 700 učesnika malih i velikih je vani na prostoru. Zajedno ćemo trčati, šetati ko što može 5 i 10 km odrasli, a dječica u 4 kategorije do 800 metara. U svakom slučaju jedna predivna akcija kojom želimo upozoriti na štetnost i utjecaj lošeg života na sve oblike raka. Trčalo se, pjevalo i uživalo u Slavonsko-brodskom festivalskom vikendu. Isto ćemo ponoviti i iduće godine kada se vidimo na 6. izdanju Slavonija Festa CMC 200. Bok!